Stjepan Radić jedan je od najvažnijih hrvatskih političara i rodoljuba s početka 20. stoljeća. Rođen 1871. u Trebarjevu Desnom, potjecao je iz skromne seljačke obitelji, a upravo je život običnog čovjeka, seljaka, oblikovao njegovu misiju i politiku. Od mladosti je pokazivao veliku ljubav prema domovini, ali i hrabrost da se suprotstavi moćnicima toga doba, najprije Austro-Ugarskoj monarhiji, a kasnije i centralističkoj politici Kraljevine SHS, odnosno Jugoslavije. Radić je zajedno s bratom Antunom osnovao Hrvatsku pučku seljačku stranku, koja je postala glas naroda. Njegovo geslo, vjera u Boga i seljačka sloga, odražavalo je duboko domoljublje i želju da hrvatski narod živi slobodno, u miru, ali i u jedinstvu. Smatrao je da Hrvatska država može opstati samo ako se u njoj poštuju svi ljudi, seljaci, radnici i građani, i ako se Hrvatska ne podvrgava tuđinskoj vlasti. Posebno se isticao njegov otpor prema centralističkoj i unitarističkoj politici Beograda nakon stvaranja Kraljevine SHS 18. godine. Radić je tada upozoravao Hrvate da ne žure u zajednicu u kojoj će izgubiti vlastitu slobodu. Bio je realan, ali i hrabar. Znao je da će zbog takvih stavova trpjeti pritiske, pa i progonstva, no nikada nije odustao od domoljubne misije. Njegova najveća politička pobjeda bila je to što je uspio ujediniti hrvatski narod, osobito seljaštvo, u svijesti da imaju pravo na vlastitu slobodu i dostojanstvo. Radić je govorio narodu jezikom koji je razumio i zato je stekao golemu podršku. Njegovo domoljublje nije bilo isključivo ili usmjereno protiv drugih. On je vjerovao u suradnju s drugim narodima, ali samo na temelju ravnopravnosti. Nažalost, njegova borba završila je tragično. U lipnju 1928. godine u Beogradskoj Narodnoj skupštini ranio ga je crnogorski radikal Puniša Račić, a Radić je od posljedica atentata preminuo. Njegova smrt bila je šok za hrvatski narod i simbol gaženja prava Hrvatske u tadašnjoj državi. Danas se Stjepana Radića pamti kao velikog domoljuba, čovjeka koji je život posvetio slobodi Hrvatske i pravima običnog čovjeka. Njegova vizija Hrvatske bila je vizija naroda koji stoji uspravno, čuva svoje dostojanstvo i ne dopušta da ga itko pokori. Radićev život i smrt ostali su trajna opomena koliko je sloboda dragocjena i koliko je domoljublje snažno kad se gradi na ljubavi prema vlastitom narodu i zemlji.